Sofija Penavić, kasnije Naletelić, rođena je u Mokrom 1913. U 10. godini se sama opismenila bez posebne naobrazbe. Udala se u oklaj za Marijana Naletjelića. Bio je to lijep i skladan bračni život do 1942. kad njezin suprug pogiba od strane partizana. Život joj se tada okreće naglavački jer ostaje udovica s 4 male djece i isto toliko staraca. Kao da to nije bilo dovoljno, život joj 1976. se zadaje još jedan udarac. Iznenada joj umire sin Vitomir. Bila je to velika tragedija koja ju je dovela do ruba smrti. Godinu dana kasnije dogodilo se nešto što će joj vratiti volju za životom i po čemu će je svi pamtiti. Unuku Draganu, bratu našeg sugovornika Darke, za likovnu kulturu trebalo izraditi figuru na drvetu. Baka Sofija iskrala se u garažu gdje je u par poteza malom sjekirom izradila kokoš. Dragan je dobio 5, a baka za animaciju koja će je proslaviti. I ona je počela pomalo rad. Ispočetka je te rane svoje radove, prve radove krila. Jer ona je mislila šta će ljudi pomisliti da stara baba, ona je sebe smatra stara baba, uvijek crnini bila od svoje 29. da počne raditi, tako nešto reće svi da je poludila. Ispostavit će se kako svit to nije rekao, da pače brojni se i danas dive radovima ove širokobriješke naivne kiparice. Osim što je preko 50 godina nosila crninu, za Sofiju su karakteristične i cigarete koje je počela pušiti još kao djevojčica. I praunuci se s ponosom sjećaju babe Penavuše. Između ostalog, pamte kako im je izrađivala mačeve za igru. Pa, mislim, sjećam neko na svaku babu. Ja tada realno nisam bio svjestan šta je to uopće. Ja sam znao da su tu neke ptice i da su tu neke životinje, kornjače koje su meni više služile za, ajmo reći, neku igru nego neko umjetničko divljenje. Babu Penavušu otkrio je likovni kritičar i književnik Dubravko Horvatić. Prva samostalna izložba bila je 1982. godine u Zagrebu u privatnoj galeriji Šira. Bilo joj je tad 69 godina. Baba Penavuša nikad nije bila na svojoj izložbi. Horvatiću je govorila, ja ću diljat, ti izlaži. Naletelići i danas pamte kako je govorila, umrit ću željna suvi drva. Nedjelja joj je, kažu nam, bila najteži dan u tjednu jer tad nije mogla raditi. Stvarala je u betonskoj garaži kuće u kojoj živjela, moleći dok je diljala. Uslijedile su samostalne izložbe, mislim, Vinkovci, Đurđevac, Dubrovnik, Sarajevo, išla je čak vanka u Bergen. Možda je najznačajnija bila 85. u Zagrebu u galeriji Forum, koja je bila tada presječno mjesto svih hrvatskih umjetnika. Nakon što bi izrezbarila skulpturu, baka je bojala drvo temperom te je zatim premazivala lakom. Za rezbaranje drvenih skulptura prvo je koristila 100 godina star čekić naslijeđen od djeda postolara i običnu pilu. No, kako su joj počeli donositi sve veća debla i panjeve, kasnih 80-ih godina počinje upotrebljavati i motornu pilu s kojom se ranjava. Preživljava 2 infarkta, ali i dalje nastavlja razbariti. Slikar i arhitekt Marin Topić babu Penavušu upoznao je u Trogiru ratne 92. čime je ostvario dugogodišnju želju. Smatraju genijalnom umjetnicom i fenomenom. Topić je i svoju posljednju izložbu, Oblik vode, jednim dijelom upravo posvetio ovoj širokobriješkoj umjetnici. Ona mojim slikama daje radost, daje jednu drugu dimenziju, po mene čak puno veću vrijednost. Ona daje jednu našu hercegovačku, umsku priču. Jer kako se slaže i po boji, posebno i moj kolorit i babin likovni jezik koji je unikatan. Jer baba nije za mene naivna umjetnica, ona nije imala školu, naša autodidakt je, ali baba je već radila iskonski, iskreno, ko što rade vrhunski umjetnici kad dolaze u starost. Svako bi ja htio da reduciram, znači ipak je redukcija umjetnost. Neka babe Penavuše, jer ona je dio identiteta Hercegovine, humske zemlje i čast mi je da sam ja dio toga svega. Veliki dio njenog kiparskog opusa danas čuva obitelj, a brojna djela nalazi se u privatnim kolekcijama te u nekoliko muzeja i galerija. U stalni postav Franjevačke galerije u Širokom Brijegu uvršten je rad Sofije Naletjelić "Orah opet živi". U povodu 10. godišnjice smrti u Franjevačkoj galeriji organizirana je retrospektivna izložba na kojoj je prikazano 100 radova. Tako u našem fundusu postoje i skulpture iz biblijskih motiva, Dobri pastir, Isus, Sveti Franjo, ali također imamo dosta skulptura životinja kao što su sova, zec, ptice i sl. Treba imati u vidu da je riječ o naivnoj umjetnosti, znači ona nema formalno obrazovanje, ali upravo zbog toga njezin odnos je iskren i izravan prilikom stvaranja tih umjetničkih dijela. Možda i s te strane, možda i prisnije i nesvjesna što u biti stvara, napravila je jako dobra i kvalitetna umjetnička dijela. Konačna potvrda njezine veličine dolazi 2 mjeseca nakon smrti 1994. kad je među 200 stranih umjetnika dobila Grand Prix na svjetskom trijenalu naivne umjetnosti Insita 94. u Bratislavi. Umrla je prirodnom smrću 22. listopada 1994. godine u Širokom Brijegu. U zadnjem intervju je rekla kako je zemlja vuče sebi i samo želi da ljudi kažu: "Daj ti Bože pokoj, babi Penavuši."